Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti o glavnim razlozima zašto imate staračke mrlje i zašto prerano starite, zašto dobivate one silne bore i da one nisu samo dio staranja, nego dio vaše svakodnevice. I prije nego što govorimo o glavnim uzrocima, želim vam reći što je to poremećaj proizvodnje melanina. Da biste u potpunosti razumjeli zašto se staračke mrlje pojavljuju, važno je shvatiti kako koža uopće stvara boju. U koži postoje posebne stanice koje se nazivaju melanociti i njihova uloga je proizvodnja melanina, pigmenta koji štiti kožu od sunčevih zraka i daje joj prirodan ton. Kad je koža zdrava, melanin se ravnomjerno raspoređuje i koža izgleda ujednačenom, no problem nastaje kada su melanociti godinama izloženi oštećenjima, upalama i stresu, izazvani suncem, lošom prehranom i slabom cirkulacijom. Tada te stanice postanu preaktivne na mjestima, proizvode previše melanina i počinju nakupljati upravo se na onim dijelovima gdje je koža najviše oštećenja. Upravo poremećaj funkcije samoga melanina uzrokuje nastanak bora, specijalno nastanak staračkih mrlja, one crne staračke mrlje. I broj jedan razlog zašto ljudi imaju staračke mrlje će biti prekomjerno izlaganje suncu dugi vremenski period. A zašto, moji dragi gledatelji? Prije svega, najveći i najopasniji uzrok staračkih mrlja je dugotrajno izlaganje sunčevim zrakama. Osobito ultraljubičastom zračenju koji djeluje na kožu svaki dan. Čak i onda kada sunce nije jako i kada je nebo prekriveno oblacima. Ultraljubičaste zrake prodiru u kožu, oštećuju stanice i njihov DNK. A tijelo se pokušava obraniti tako da pojača proizvodnju melanina, pigmenta koji daje boju koži, no kada se to događa godinama, melanin se počinje nakupljati na oštećenim mjestima i upravo tada nastaju tamne mrlje koje najčešće vidimo na licu, rukama, vratu ili dekolteu. Postoje dvije vrste sunčevog zračenja koje oštećuju kožu, a to će biti UVB zrake koji uzrokuju opekline i UVA zrake koje prodire dublje u kožu i ubrzavaju njezino starenje. Prevedeno znači, svi vi koji ste navikli cijelo vrijeme biti vani na dugotrajnom suncu i to ste radili desetljećima sunčanjem radi posla i slično, vi ste u daleko najvećem riziku da prvi počnete dobivati staračke mrlje. Jer jednostavno koža ne može izdržati toliku količinu oštećenja putem sunca i jedan od glavnih razloga zašto imate staračke mrlje bit će naravno sunce i sunčeva energija. Drugi veliki problem će biti, moji dragi gledatelji, a ono što veliki broj vas ne prepoznaje, to će biti prekomjerna razina šećera u krvi, rezistencija na inzulin. I kada govorimo, jedan od najčešće zanemarenih uzroka staračkih mrlja se nalazi u prehrani, točnije u dugogodišnjem povišenom šećeru u krvi, koji tiho, ali sigurno oštećuje krvne žile i onemogućuje normalnu prehranu kože. Kada šećer u krvi godinama postaje povišen, dolazi do poremećaja djelovanja inzulina, hormona, koje regulira ulazak glukoze u stanice i taj proces vrlo često prolazi bez jasnih i prepoznatljivih simptoma. Mi u današnjem načinu života, i veliki broj vas nažalost to ne shvaća, skoro preko 50% osoba, specijalno nakon 50. godine života, ima povećanu razinu šećera u krvi. Imate i dijabetes i rezistenciju na inzulin, a veliki broj vas to ne shvaća. Upravo ova prekomjerna razina šećera u krvi, a posljedica lošeg načina života i loše prehrane, aktivira nastanak bora, aktivira nastanak staračkih mrlja i to je sve vezano za stil života i način prehrane. Upravo zato mnogi ljudi nisu svjesni da već godinama imaju inzulinsku rezistenciju ili rani oblik dijabetesa. Tijelo se u početku prilagođava, ali koža ne može sakriti što se događa iznutra. Ona vrlo rano počinje pokazivati znakove toga poremećaja. Kroz tamne mrlje, gubitak elastičnosti, tanju strukturu i ubrzano starenje. Povišeni šećer u krvi uzrokuje proces koji se naziva ubrzano starenje tkiva. Međutim, vi ako i dalje nastavite, a specijalno nakon 50. godine života, jesti jako lošu hranu, prerađenu hranu bogatu šećerom, bijelom brašnom, pecivima, sokovima, alkoholima i to je praktično 90% svake standardne prehrane, budite sigurni
sigurni da će vaše staračke mrlje rapidno se pogoršavati. Dakle, prehrana, rezistencija na inzulin i dijabetes su jedni od najglavnijih razloga zašto imate staračke mrlje, a vi ako to i ne mislite da imate, nažalost veliki broj vas toga ima, zato morate provjeriti ovu situaciju. Ta što vi još imate staračke mrlje, specijalno nakon 50. godine života. Govorit ćemo da je potpuno prirodno da se nakon 50. godine života tijelo mijenja. Ali razlika između ljudi koji imaju izražene mrlje i oni koji nemaju često je ogromna. A razlog tome nije samo dob, nego način života tijekom prethodnih desetljeća. S godinama se usporava prirodna regeneracija kože, a gornji sloj kože se sporo obnavlja. Mikrocirkulacija slabi i manje krvi, kisika i hranjivih tvari dolazi do stanice kože. Usto imunološki sustav više ne reagira jednako brzo, a proizvodnja prirodnih antioksidanasa u koži se smanjuje. Ljudi koji su desetljećima živjeli umjereno, pazili na prehranu, pazili na izlaganje suncu i opterećenje organizma, često nemaju izražene staračke mrlje i opet je ovo super jednostavno za shvatiti. Svi koji ste dugi vremenski period pazili na svoju prehranu, imali normalnu tjelesnu težinu, pazili ste generalno na svoje zdravlje, vi ćete imati ili nećete uopće imati staračne mrlje. A kada vidite neku osobu koja ima puno staračkih mrlja, ovo će sve biti i ne samo staračke mrlje, nego vidljivo znakova starenja. Ima još jedna stvar što veliki broj vas ne shvaća. Kada mi govorimo o starenju, veliki broj vas misli da je u pitanju genetika, a ja ću vam danas reći nešto sasvim drugačije. Genetika igra najmanju ulogu zašto imate staračke mrlje i zašto vidno ste stari. To će biti način života i ovi uzroci koji ću vam reći. Ali ima još problema koji uzrokuju prerano starenje, staračke mode i broje. Prije čega će biti hormoni, jer hormonalne promjene imaju snažan i često podcijenjen utjecaj na stanje kože. Osobito kod žena, i to ne samo u kratkim razdobljima života, nego i dugoročno kroz godine. Estrogen i progesteron, to su hormoni koji, osim što reguliraju brojne procese u tijelu, imaju izravnu ulogu u kontroli proizvodnje melanina u koži. Ovo znači, moji dragi gledatelji, vama se rapidno, specijalno ženama, pogoršava stanje kože nakon menopauze. Jer oni koji ne znaju kako kontrolirati same hormone u tijelu na potpuno prirodan i siguran način, vi prođete menopauzu jako loše i poslije menopauze vama razina estrogena i progesterona praktično padne na nulu. I upravo radi toga što nemate estrogena i progesterona, sve ve žene koje imate preko 50 godina života, rapidnije ćete početi razvijati staračke mrlje i oštećenja kože i vidljive znakove starenja. Opet je sve vezano za zdrav život i zdravu prehranu i zdrave životne navike koje kontroliraju hormone, koji to ne rade i ponašaju se kao da to nema veze. Vidljivo, rapidnije starije izgleda, ima puno staračkih mrlja, tako i možete vidjeti da netko sa 60 godina izgleda kao da ima 50, a druga osoba izgleda kao da ima 75. Upravo je jedan od glavnih razloga. Ima još problema, moji dragi gledatelji, a to će biti lijekovi, toksini i opterećenje organizma. Dugotrajno korištenje kemijskih lijekova, osobito onih koji se uzimaju godinama i desetljećima, ostavljaju duboki trag na cijelome organizmu. Pa tako i na koži. Tijelo svaki lijek mora preraditi, a najveći teret u tom procesu nose jetra i bubrezi. I kada ti organi su stalno preopterećeni, njihova sposobnost čišćenja organizma značajno slabi. Nažalost, mi živimo u vremenima kada je jako veliko gutanje svakodnevnih lijekova po 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja to svaki dan gledam u svojoj praksi. Morate biti svjesni da sigurno u najmanju ruku oštećujete svoj imunitet rapidno i oštećujete bubrege i jetru, koji su dva glavna filtera organizma, jer što više ti kemikalije uzimate, vaša jetra mora više raditi, vaši bubrezi moraju više raditi. I kada to mi radimo godinu, 2, 5, 10 godina, sasvim je jasno da nama jetra i bubrezi prestanu raditi normalno. Vi to nažalost ništa ne primjećujete, ali jedan od glavnih razloga zašto imate staračke mrlje bit će loša funkcija jetre, zato se one nekad nazivaju i jetrene mrlje, i bit će loša posljedica loše funkcije bubrega radi enormne količine gutanja lijekova. To mogu biti lijekovi dugotrajni za visoki krvni tlak, za dijabetes, za probavu, generalno ono što se smatraju kronične bolesti koje vi nikada ne liječite lijekovima, a nažalost redovito ih pijete, oštećuju vašu kožu, uzrokuje duboke staračke mrlje i rano pojavljivanje bora.
Sve što ste danas čuli nije teorija, niti površno znanje sa interneta. To su obrasci koji godinama viđam kod ljudi koji dolaze u moju ordinaciju. I sa istim pitanjem zašto se tijelo mijenja brže nego što bi trebalo i zašto koža pokazuje takve probleme. I staračke mrlje nisu izolirani estetski problem, one su vrlo često vidljivi, duboki znak poremećaja organizma. I upravo zato se s njima ne može postupiti površno. Prirodno liječenje ne znači premazati kožu i nadati se najboljem ishodu. Ono što znači razumjeti uzrok, smanjiti opterećenje organizma, pravilno podržati kožu iznutra i omogućiti tijelu da se ponovno vrati u stanje ravnoteže. A upravo takav pristup primjenjujemo u mojoj ordinaciji gdje se zdravlju ne pristupa kroz brza rješenja, nego kroz cjelovit pregled na tijelo, prehranu, navike i dugoročne posljedice. Ovo vam znači da vam ja skoro 30 godina radim upravo s pacijentima sa specijalnim programima liječenja i velikom broju osoba pomažemo upravo čak iz perspektive da izgledaju puno mlađe. Jer onda shvaćaju što je zdrav način života, što je zdrava prehrana i koji prirodni lijekovi mogu pomoći. Naravno, ove informacije, puno više informacija imate naravno i u mojim knjigama. Sve informacije toga tipa možete naći ispod video zapisa, a svi vi koji želite saznati još puno više o staračkim mrljama i specijalno o nekakvim prirodnim načinima uklanjanja staračkih mrlja, pogledajte ovaj video zapis ovdje pored mene. Hvala lijepo što me pratite, dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio i vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav.